Domovinski pokret nije imao problema sa spavanjem, imamo čistu savjest. Jučer na samom početku rasprave, odmah nakon što su prošle replike, naš zastupnik Mlinarić jasno je iznio stav Domovinskog pokreta. U takvom jednom načinu rada u Hrvatskom saboru između dva osvađana tabora koji u stvari uništavaju ovu Hrvatsku već 30 godina, mi nemamo što raditi u toj raspravi. Nakon takve izjave zastupnika Mlinarića, Domovinski pokret napustio je sabornicu, nismo željeli sudjelovati u nečemu što potpuno sigurno kod svih građana koji su pratili jučerašnju raspravu izaziva jedan lagani osjećaj užasa. Ali upravo zbog toga mnogi, evo, sa ljevice optužuju, ma ne samo s ljevice, iz desnice optužuju da ste vi već postigli nekakav din sa HDZ-om. Svako ima pravo govoriti u ovom prostoru što god želi, tako jest u politici. Ako smo ostali u sabornici, onda ne valjamo ni jednima ni drugima. Ako smo izašli, ne valjamo niti jednima niti drugima. Dakle, potpuno je jasno da mi, Domovinski pokret, ne vrijedimo i ne valjamo niti jednima niti drugima. Na to smo upravo i ponosni. Slušati jučerašnje rasprave u Saboru, nivo na koji se taj razgovor između dva tabora koji je Hrvatsku nakon 30 godina promjene u vlasti doveo do ovog stanja u kojem je danas, je bilo stvarno nepodnošljivo i mi smo to sa zadovoljstvom napustili. Domovinski pokret ima svoje jasne politike, Domovinski pokret ima svoj jasan put i potpuno jasna informacija koja nam dolazi sa terena da ćemo ostvariti izvanredne rezultate na ovim izborima i odmah nakon izbora mi ćemo biti ti koji ćemo moći usmjeriti Hrvatsku u pravom smjeru. Da li to znači i koalicija sa HDZ-om, možda poslije izbora, ako ne pred izbora, optužuju vas za to već sada? Optužbe su sastavni dio političkog procesa, naročito u ovo predizborno vrijeme. Ako se želimo baviti optužbama, onda možemo analizirati jučerašnji govor gospodina Grmoje koji je rekao da će njegova stranka nakon izbora preuzeti vlast ili sudjelovati u vlasti. Budući da ne želi i da opetovano odbija pozive Domovinskog pokreta na koaliciju koja bi sasvim sigurno koaliciji Mosta, Domovinskog pokreta i suverenističkih stranaka donijela takozvani kontrolni paket u hrvatskoj politici, Most to ne želi. Dakle, koju on to vladu zamišlja? Očigledno, to je vlada sa Peđom Grbinom i sa Sandrom Benčić. Mi, evo, možemo ovakve napade govoriti isključivo kao odgovor na njihove. Ne želimo ih postavljati u medijski prostor. Domovinski pokret ima svoju jasnu politiku i odgovorno tvrdimo da ćemo nakon izbora mi biti ti koji ćemo odlučivati smjer u kojem će ići Hrvatska. A imate li vi nekakav predizborni koalicijski potencijal, onda ako već, znači, Most ne želi s vama, s njima su suverenisti? Ponovno ću odgovoriti. Koalicijski potencijal niti jedne političke stranke u Hrvatskoj trenutno ne predstavlja i ne vrijedi apsolutno ništa. Koalicijski potencijal jest politički termin koji se koristi u određenim trenucima kada se u sastavu vlade može naći nekoliko stranaka. Sve stranke koje trenutno postoje u hrvatskom političkom životu, govorim prvenstveno o parlamentarnim strankama, osim Domovinskog pokreta, su se u proteklih 30 godina izmjenjivale na vlasti u ovoj zemlji i pogledajte i vi, mediji, i vi građani, što su nam od zemlje napravili. Što mislite, zašto vas se u tolikoj mjeri povezuje s HDZ-om i zašto je desna oporba, u tom redu Most, sumnja u iskrenost onoga što vi govorite kad govorite o HDZ-u? Za početak moram odgovoriti na nekoliko definicija iz vaših pitanja. Most, kao prvo, nije desna oporba. Most možda samo u političkom prostoru definira svoje izjave na način kako bi trebala govoriti desna oporba. Ali Most sasvim sigurno već odavno nije desna oporba. Most je jasno izrazio svoj plan da uđe u koaliciju sa SDP-om i sa Možemo i sa svim manjim parlamentarnim strankama. Most, dakle, sasvim sigurno ovdje i sada u veljači 2024. nije desna oporba. To što netko nas povezuje sa bilo kojom političkom strankom, sa bilo kojim pojedincem, sa bilo kojom tvrtkom, firmom ili trgovačkim društvom, kako želite, jest potpuno pravo pojedinca. Ja odgovorno tvrdim, mi nemamo apsolutno nikakve veze. Niti sa jednom tvrtkom, niti nas netko kontrolira. Domovinski pokret je čvrsta i solidna stranka i upravo to, pretpostavljam, i najviše smeta one koji izmišljaju ovakve konstrukcije.